strukturirani, isto tako je organizirano ministarstvo, djelokruzi, svi rezultati, ali isto tako i neki budući izazovi koji su unutra, pa evo, zajedno sa izjavom o fiskalnoj odgovornosti koju ja do jučerašnji čelnik ovog današnjih potpisa. Hvala lijepo na dolasku. Dozvolite prije svega evo, da zaželim i čestitam, još jedan put zaželim dobrodošlicu i čestitam na imenovanju novom ministru financija, kolegi i gospodinu Marku Primorcu, koji je upravo došao u Ministarstvo financija i evo, kao što ste i vidjeli, svjedočili, napravili smo jedan kratki protokol primopredajenog izvješća, dakle što je Ministarstvo financija, odnosno sve njegove ustrojstvene jedinice, izradilo proteklih dana sa pregledom kako je strukturirano i organizirano Ministarstvo financija, koji su ključni rezultati i postignuća u proteklom razdoblju, ali su tako sa još važnije pogledom unaprijed, koji su to izazovi koji stoje i jesu pred samim Ministarstvom financija. Ja kolegi Marku od srca zaista želim svako dobro, puno uspjeha, zdravlja, sreće, svega onoga što je potrebno da njegovi rezultati, dobri uspjesi budu i dobri rezultati za sve građane Republike Hrvatske. Ja sam siguran da Ministarstvo financija prepuštam u dobre ruke. Marko i njegov životopis i dosadašnji rad najbolje o tome govore. Ali, Marko, vjeruj mi, isto tako ti sa velikom 100% sigurnošću mogu reći da tebe prepuštam u sjajne ruke mojih i naših kolega od ove središnjice Ministarstva financija do svih njenih tijela koji su i u Zagrebu i dislocirani u Hrvatskoj, bilo govorimo o poreznoj, carinskoj službi i svih ostalih sastavnica Ministarstva financija. Sjajni su ljudi, ja sam evo iskoristio jutros i priliku, moj posljednji dan ovdje, da barem ovaj središnji dio Ministarstva financija obiđem i da se na neki način zahvalim, i to ću učiniti i ovaj puta, jer bilo je nešto ljudi koji su na godišnjima ili iz opravdanih razloga odsuti, da se još jedanput zahvalim svim zaposlenicima Ministarstva financija na sjajnoj suradnji svih ovih godina, na svim postignućima i rezultatima, oni su zajednički i jednostavno tako da zaželim i njima i novom ministru Primorcu svako dobro, puno uspjeha u budućem radu i naravno da se na neki način svi skupa i dalje, ja bih rekao, ufamo u stabilnost i čvrstoću ove institucije Ministarstva financija. Dobrodošao i još jedan put čestitam. Jako mi je drago i izuzetno sam počašćen time što dosadašnjeg ministra financija upravo mogu preuzeti ovu dužnost. Mogu reći da je Zdravko Marić doista radio izuzetan posao i svjestan sam činjenice da su i sudionici, odnosno svi oni koji su doprinijeli tom procesu, upravo bili dominantni ljudi iz Ministarstva financija s kojima sam ja i s čim sam radom upoznat i hvalim ih gdje god to stignem i tako će ostati i dalje. Ono što mogu reći je da zahvaljujem ministru Mariću na dosadašnjem radu i svemu što je napravio za očuvanje i makroekonomske i fiskalne stabilnosti Republike Hrvatske kroz nekoliko krugova porezne reforme u kojima je došlo do doista velikog rasterećenja gospodarstva i na neki način kroz sve te aktivnosti i podizanje i povećanja ugleda Republike Hrvatske u međunarodnoj financijskoj javnosti. Ja mogu samo reći da se nadam da ću biti dostojan zamjenik i da ću raditi i nastaviti sve one pozitivne pomake koje je Vlada Republike Hrvatske, a posebno Ministarstvo financija na tom tragu do sada učinimo. Evo, Zdravku još jednom zahvaljujem i želim mi svako dobro također u budućem kako privatnom, tako i profesionalnom životu. Neka bude ono što je stručnjak, neka se vodi načelima struke i svega onoga što je i sam kroz svoj sustav obrazovanja prošao, a i ono što uči svoje studente. I kao, mislim, ovo je naravno politička funkcija, ali je isto tako ili jednako važno i sama menadžerska pozicija, odnosno funkcija, dakle, od same organizacije posla, svih ljudi, ustrojstvenih jedinica i jednostavno ono što je uvijek bilo i bit će da Ministarstvo financija de facto sudjeluje u svakoj odluci bilo koje vrste, zakonskoj, podzakonskoj ili inoj koju Vlada Republike Hrvatske donosi i prosljeđuje Hrvatskom saboru ili već što god. Dakle, uvijek je potrebno nekako mišljenje Ministarstva financija, barem ako ništa onda iz onoga financijskog aspekta.